Dragi obitelji i prijatelji, rodbino i svi bliski pali hrvatskih vitezova, branitelja i boraca 4. slavne udarne dalmatinske splitske brigade, u kojoj je najmanje Svečana, ali najviše ljudi iz ovih naših dinarskih kamenih krajeva. Dragi domaćini, gospodine Lapenda, ratni zapovjedniče, generale Krstičeviću, dragi svi visoki gosti. Ovo mjesto ne može imati više simbolike u sebi. Ovo nije samo tvrđavo koje se branila hrvatska obala, more, kultura. Ovo je mjesto s kojeg se vidi, kao da se i čuje, uz ovo crkveno zvono, prostor, malen prostor, u kojem je nastalo sjeme jedne nacije, hrvatske nacije. Dolje u Kaštelima su bijači, crkva Svete Marte, crkva na putalju Svetog Jure, mjesta i zadužbine prvih hrvatskih knezova, Mislava, Trpimira i prvi spomen, zapisani spomen hrvatskog imena. Sve to ovdje na nekoliko kilometara. To je sjeme hrvatske povijesti. To sjeme je vjetar nosio na sve četiri strane svijeta. To ime, taj identitet, da bi se konačno prije 30 godina oživotvorio kao kapitalna u novoj hrvatskoj državi. Treba li ponavljati da te države bez hrvatske vojske, bez vaše brigade, bez malog broja dobrih i pravih ljudi, jer u takvim situacijama uvijek je to mali broj dobrih ljudi, hrvatske države ne bi bilo. Borili ste se u Hrvatskoj, borili ste se u Bosni i Hercegovini. Danas sam govorio nešto o tome na Dračevcu. Vaš zapovjednik, legenda po kojem nosite ime Andrija Matijaš, poginula je na prilazima Banja Luci. Tu je već rat prestao biti hrvatski interes, tu smo se borili za druge. Tu su ginuli naši ljudi, naši najslavniji zapovjednici zadnjim danima rata. Oni koji su nas na to nagovorili, nakon toga su nam jedva rekli hvala. Jedva su vam rekli hvala. U svojim biografijama i memoarima nazivali su nas američki psi sa smetlišta koji su odrađivali taj rat, jer ne zaboravimo. Rat u Bosni i Hercegovini nije doveo kraju NATO, američko i britansko bombardiranje srpskih položaja. Rat u Bosni i Hercegovini, slobodu, mir i pravo na život donijela je hrvatska vojska. Hrvatski pješaci, hrvatska kopnena vojska. Vaša brigada, 7. brigada, 126. domobranska i 4. gardijske brigade.